Hvala nisu si Marija, prije početka samo ukratko zahvala svima onima koji lajkaju, komentiraju video i podijele ga dalje. Od srca vam hvala. A sada krenimo. Ne znam da li je ovo proroštvo za Hrvatsku svijet, no znam šta sam vidio unutar dok sam molio. Bio sam kao u sjednici, sjedio na jednom mjestu. Oko mene različiti predstavnici, jedna osoba je bila predstavnik prirode i predstavljala je svu moć silinu prirode na zemlji. Druga pak osoba predstavljala je životinski svijet i predstavljala je sve životinje na ovom svijetu. Svi su bili u miru u skladu, svi su sjedili, a u sredini bilo je prijestolje Božje. Bio je naš Jahve Otac Nebeski. Naravno, tu su bili Isus i Duh Sveti. Dok sam tako sjedio i slušao razgovore, odjedanput je došla tema naše zemlje našeg planeta gospodin je jasno rekao i upitao prema svima nama koji smo okolo sjedili što da učinim s ovom zemljom što želite da s njom napravim odjedanput svi su viknuli u jedan glas raspni ga raspni ga uništi je već jednom uništi ove ljude na njoj bio sam zastrašen, uplašen. Shvatio sam da smo mi ljudi kao rod povrijedili sve oko nas, i životinje, i prirodu, i sve ostale predstavnike. Činili smo tolika zla i grijeha. Svi su jednoglasno vikali, raspni ga, uništi je, uništi ih. Bilo je užasno slušati. No onda u tom trenutku shvatio sam napokon da sam ja došao da budem predstavnik nas ljudi. Pogledao sam u sebe i vidio sam svoj natpis, predstavnik zemlje. Tada sam povikao iz svega glasa, samo jednom, unutar stotine ili tisuće drugih glasova, daleko snažnijih, moćnih, jačih od mene. Povikao sam nježno, opet tiho i nekako sramežljivo. Rekao sam Isuse, imaj milosrđa. I dok sam ja to jednom rekao, glasovi su i dalje sa svih strana dolazili snažni i jaki glasovi. No odjedan put nastala je tišina. Glas gospodnji progovorio iz sredine. Uperio je prst baš u mene, pogledao mene rekao, tvoje, me, tvoje mi se najviše sviđa, tako ću i učiniti. Evo, unutar svih tih glasova, Rekao sam gospodine imaj milosrđa. Gospodin je rekao, to mi se najviše sviđa, tako ću i učiniti. Ne znam da li je ovo bio san, da li je ovo bila vizija, da li je ovo bila samo slika moje glave, izmišljena. To ću ostaviti na vama, da sami kažete u srcu. Da sami donesete odluku, no činjenica jest, nešto sam doživio. Bog želi milosrđe. Čigledno je, unatoč svim našim grijesima, ne želi nam ni pakao, ni zlo, ni osudu, želi milosrđe. Tvoje mi se najviše sviđa, tako ću ju učiniti, veli gospodin. Evo, ne znam na koga se ovo odnosi, hoće li zaista doći, no ovaj video je svakako jedan veliki poziv na molitvu. Braće i sestro, hoćemo li zaista nastaviti vrijeđati sve oko sebe, sve životinje, prirodu, ljude, Boga, ili ćemo napokon nimi pokazati milosrđe, kako Bog pokazuje nama. Pokazujemo tijekom dana, barem kroz male dijelove, znakove ljubavi i pažnje, milosrđe, jedni prema drugima. Piše jasno u Bibliji, ne sudite da ne budete suđeni, oprostite i oprostit će vam se. To želimo reklamirati, i tu riječ želimo da svi žive, sada i u vječnosti. Amen. Boži gosme blagoslovom od srca želimo.